Ен, два, три. Jedan, dva, tri, štir, je. Dobro je slaviti Boga, a? Oče, neka dođe kraljevstvo Tvoje ovog jutra. Molimo da dođe kraljevstvo Tvoje. Da uđe Tvoje kraljevstvo u naše zatvore, u naše otuđenja, u naše strahove. Molimo da dođe kraljestvo Tvoje, da svaka oholost ljudska bude skršena, svaka bahatost ponižena, oče. Molimo za potres duha svetoga, da se potresu vrata tamnice, da se raspuknu okovi, da se otvore vrata čelije i čelija, da ljudi izađu van slobodni. Duh Jahve, gospoda na meni, je. on me pomazao, kaže Isus da iz cijelim srca slomljena, da zarobljenima navijestim slobodu i oslobođenje zatvorenicima. Hvala ti, Oče. Nek dođe kraljevstvo tvoje. Nek bude volja tvoja. U Isusovom imenu. Amen. Kažu da je ljude disandi. E, Sandi, Sandi, da. da je ljude puno lakše prevariti nego ih uvjeriti da su prevareni. Još jedan put može. Ljude puno lakše prevariti nego uvjeriti ih da su prevareni. Ko ja prevarim, nema šanse. I govorimo o zatvoru bez zidova. Gdje se izvana čini da smo slobodni, vidimo gdje hoćemo, radimo što hoćemo, a u stvari unutra smo zatvoreni, u tamnici. Vratit ćemo se na to, ali jedan od najznačajnijih događaja u povijesti crkve, opisani u dijelima apostolskim u desetom poglavlju. To je, znači, ono, za mene osobno najljepša istinita priča u Novom Zavitu koja nam govori o rušenju utvrda, o uklanjanju tisućljetnih predrasuda i oslobađanju od straha ili od strahova, kako god hoćete. Mi ćemo ukratko proći kroz ovu kronologiju događanja da bi nam bilo jasnije, ali iz perspektive dvanistorice apostola. Ok, recimo da smo dvanistorice apostola. Za njih su prve tri godine života s Isusom bile fantastične. Nabijene adrenalinom. Znači, mnogi ljudi ne razumiju da su apostoli, od potpuno anonimnih likova odjednom postali najpoznatije ličnosti u izraelu Mislim ono ribariš niko živ ne zna za tebe osim onaj sa susjednog broda možda ni on ne zna za tebe i sad odjednom ti postaješ apostol postaješ Ištsov učenik, vas dvanaest putujete s njim iz sela u selo iz grada u grad iz regije u regiju čuda se događaju nevjerojatno gdje god vi dođete gdje god se vi pojavite pojavi se više tisuća ljudi i svi vas slijede u stopu. Odjednom. To je nevjerojatno. To je. Te su godine bile nabijene adrenalinom. I zatim je uslijedio šok. Ono, potpuna trauma. Znači, na izglede ta čitava predstava neslavno završila. Isusa su uhitili, osudili, razapeli, ubili i sahranili. I to je kraj. Čovjek je mrtav. Nema dalje. A mi smo mislili da je on onaj koji će nam donesti oslobođenje. I sad je sve završilo, kraj, gotovo. To je šok. Jesmo je svjesni da je to šok. Ok. Zatim slijedi drugi šok. Isus je uskrsnuo od mrtvih. Oni to nisu znali, ali Isus im se ukazao i to je bio šok. Ne događa se svaki dan da se netko koga ste sahranili prije tri dana Poslije tri dana Pojavio u vašoj sobi I to još prođe kroz vrata I kaže, ej Bog, ja sam došao To je šok Sigurno nisu sjedili tamo i rekli O, di si, Kriste, šta ima Kako je na nebu Šok Mrtav čovjek je ustao iz groba Prošao kroz vrata i ušao u tvoju sobu Ja bi urlo, ja bi se bacio kroz prozor, najvjerojatnije To je šok i sad im Isus daje zapovjed. volio bi samo ovo pročitati na brzinu. Kaže, ono, ovo je ono što sam vam govorio dok sam još bio s vama, trebalo je da se ispuni sve što je meni pisano u moj zakonu u prorocima u psalmima. Tada im je prosvjetljio razum da razumiju pisma, te im reče, tako stoji pisano, da Mesija mora trpjeti treći dan uskrsnut od mrtvih, da se na temelju njegova imena mora propovjedati obraćenje i oproštenje grijeha svim narodima ili u čitavom svijetu, počeši od Jeruzalema. Vi ste svjedoci toga. Evo, ja ću poslat na vas ono što je moj otac obećao, a vi ostanite u gradu dok se ne obučite u silu od ozgo. I sad, tu gdje se čita ova drama završava u Evanđelju, nastavlja se u dijelima apostolskim u prvom poglavlju, apostoli su stvarno bili u Jeruzalemu, zatvoreni u jednoj maloj sobici sa zaključenim vratima zbog straha da i sami ne budu uhićeni i ubijeni. Čekaju taj 50 dan, poslije se skupilo tu 120 ljudi. Spustila se sila duha svetoga. Kao vatra i kao vjetar. I to je, znamo, i sami najveća noćna mora svakog vatrogasca Postoje puno vatrogasaca u crkvi. Čim se neko uzbudi u Isusu, uvijek se džavo pobrine da neko dođe da to ugasi u Isusu. Je li tako? da ti kaže nešto što će te ugasiti ali bog je poslao vatru bog je poslao vjetar i nastaje požar i onda vatrogasci u crkvi imaju noćnu moru kako da taj požar obuzda ne može se obuzdati. i interesantno je da je da to sišlo na njihov jezik i da su oni počeli govoriti u drugim jezicima i to je jezik sile u našem životu neću sad ja propejati o tome ali na svakog od njih je sišao po jedan jezik i to je jezik sile u tvom životu koji rasplansava tvoj život za gospodina Isusa Krista. Baš kao što je prljavi, nečisti jezik, pun negativnosti rasplansava tvoj život za pakao. I zbog toga bi mi trebali puno više moliti u jezicima nego što molim, ali to nije sve. Naravno, ali kažem, neću govoriti. I sad, spusti se duh. sveti apostoli su zajedno s tim ljudima odjednom izleteli iz sobe skatapultirani su bili iz te sobe ljudi koji ne znaju šta se dogodilo može su pomisliti da im je medvjed ušao u sobu dajte da neko sad koji se plašio izleti van i kaže da su počeli neustrašivo propovijedati evanđelje svim narodima barem su oni to tako mislili a u stvari su propovijedali židovima koji su bili raspršeni po svim narodima, a ne svim narodima. Znate da je Pentekost jedan od tri glavna blagdana u Izraelu ovaj, i da se prilikom Pentekosta, da su se židovi iz cijelog svijeta su hodočastili u Jeruzalem, tako da ih je bilo iz svih naroda. I kad kaže da su propovjedali svim narodima, onda se misli da su propovjedali židovima iz svih naroda koji su se na dan Pentekosta skupili u Jeruzalemu. Čak i vidimo kasnije kad izbilo progonstvo poslije prvog, e, smrti prvog mučenika Stjepana, vidimo da su se kršćani razbježali po okolnim mjestima i da su širili evanđelje, ali isključivo židovima. Ali nema veze. Jupi, crkva je rasla. Ljudi su se obraćali. iseljenja, čudesa, čak i uskrsnuća. To je to, haleluja. Ali Isusov poziv, Idite u sav svijet i propovijedajte radosnu vijest svim narodima i osto visjeti u zraku. Zašto? Ok, sad uranjamo u vlastitu boleštinu. Može. Evo zašto. Zato što je za nas ljude sav svijet onaj svijet u kojem mi živimo. Bilo jednostavno. Za mene je moj svijet sav svijet. Za nas je naš svijet sav svijet. To tako funkcionira. Moj svijet je onaj svijet koji ja poznam, moj svijet je onaj svijet koji ja razumijem, moj svijet je onaj svijet u kojem se ja krećem, kojeg ja prihvaćam, tako je moj svijet meni sav svijet. Tebi je tvoj svijet sav svijet. I tako mi ne znajući, postajemo zatvorenici u svom vlastitom svijetu mišljenosti, živimo daleko od stvarnosti i mislimo ovo je svijet, a svijet je puno više od toga. Znate koja riječ se koristi u grčkom jeziku za svijet? Kosmos. A što kosmos stane u tvoju glavu, u tvoj svijet, pa čak niti jedna knjiga neki put ne može stati u našu glavu, kamo li cijeli kosmos. Evo dobre vijesti i vrlo uznemirujuće vijesti, ali su dobre, ali su uznemirujuće. Sav svijet je preko granica tvog svijeta. Sav svijet je puno veći od tvog svijeta, od svijeta u kojem mi živimo. Evo recimo, uh, jel imaš onaj video, uh, ok, Evo, samo da pogledate par sekundi. Gledajte ovo. Ovo vam je promet. Ovo su iza štop svjetla. Znači, ljudi idu dalje, a ovo su nam svjetla gdje ljudi ulaze. Vidite koji je ovo promet. Imate 13 straka s jedne strane, 13 straka s druge strane, 26 straka gdje ljudi ulaze, izlaze iz kvarta u grad i tako iz grada negdje drugdje. Ok, možeš to skinuti. To je inače Los Angeles. Ja vam samo želim dati jedan primjer nečega što smo mi doživjeli. Mi smo bili kao obitelj, uh, ja sam poslije bio i sam, ali mi kao obitelj smo tri mjeseca bili u Los Angelesu. U Los Angelesu živi preko 160 nacija. To vam je sav svijet. To ne možete vjerovati. Mi kad smo ulazili u Los Angeles, moja žena se je prepala. Ona je rekla mene, ja se ovoga bojim. To, je, to, je, ne, to ne možete vjerovati koja je to masa ljudi to kinezi, japanci, ovi, to je hiljadu vrsta azijata. A da ne govorimo o drugim nekim nacijama, uđiš u robnu kuću, niko ne zna engleski. U robnoj kući nema ljudi pojma, pričaju španjolski, pričaju kineski. Totalni neki svijet, preko 160 nacija. I tako su ljudi, pa se sad ovo, kroz godine, a posebno djeca koja su, djeca doseljenika, jer onaj koji se doselio u Los Angeles iz neke druge zemlje, on je već imao ono, u svojoj glavi da je došao iz nekog svijeta pa se tu doselio. Ali djeca koja su rođena u Los Angelesu, ona su rođena u potpunom otuđenju. Za njih je sav svijet stranac. Oni ne poznaju sav svijet. Oni su otuđeni od ostatka svijeta. Oni su nezainteresirani za ostatak svijeta. A znate zašto? Zato što misle da je njihov svijet sav svijet. I tako sam ja u tri mjeseca poludio skoro, Stalno sam gledao avione kako proljeću preko dvorišta u kojem sam bio i jedva čekao da sjedem na avion i da se vratim kući. Ali ajde uz kad već moram biti tu jer je karta fiksirana na, na taj datum, da vidim barem vijesti, world news, vijesti iz svijeta. Projete pogoditi kako su to bile vijesti. To su bile vijesti iz Los Angelesa. A zovu se world news. I ta sam ja shvatio tog trenutka, pa ti si u jednom cijelom svijetu tu čovječe. Oni ne, ne razumiju da preko granica tog svijeta postoji sasvim neki drugi svijet. Hrvatska, šta je to, novi hamburger ili neka palačinka ili o čemu pričamo? Nemo, ljudi pojma nemaju. Ljudi pojma nemaju. I sad ako studirate, recimo, psihologiju ponašanja, primijetit ćete, na primjer, ovo ne govore sad u nekom ovaj, negativnom tonu, uzimam njih kao primjer, ok? primijetit ćete da se Amerikanci jako teško uklapaju u neku drugu kulturu. Oni kad dođu u neku kulturu ili svima nameću svoju kulturu, šta mislite zašto? Zato što su oni zločesti bez bezobrazni. Šta mislite zašto? Ne kuže. Oni misle da je to sav svijet. Vrlo jednostavno. Dođu tu i nameću ti svoju kulturu. Pa to je svijet. Če? Di ste vi ljudi? Jeste vi sve mirci? A oni koji su malo prosvjetljeni i koji razumiju da sav svijet nije Amerika, oni se pokušavaju uklopiti, ali to čine tako neprirodno, pa su jako smiješni kad to pokušavaju činiti. Ali to nije problem samo Amerikanaca, razumijem? To je problem svakog društva, svake kulture i tradicije. Mi se jako teško uklapamo u nešto što je drugačije od nas. U nešto što je veće od nas. U nešto što drugačije misli, drugačije govori i drugačije jede nego što mi mislimo, govorimo i jedemo. Ne možemo sakriti da se mi osjećamo najsigurnijima kad smo u svom zatvorenom krugu prijatelja i suradnika. To je naš svijet. Strah je pastir moj. Nije u čem ja ne oskudjevam. Ne volim baš da me Bog vodi, iskreno. Jer Bog me uvijek vodi izvan granica mog svijeta. Strah je pastir moj. Tu mi je dobro, ništa mi ne fali. On me hrani na poljanama zelenim, on mi daje odmora, ej. Na vrutke me tiha ne vodi. Krijepi dušu moju stazama straha on me upravlja i tako dalje. Cijeli psalam možemo ispjevati. I tako mi pijemo psalam. I čim se u našem životu pojavi neko koji je drugačiji od nas, a ne možeš izbjeći sudar s tom osobom. Naprimjer, brat ti je ili sestra u crkvi ili ti je zet ili snaha. Dođe potpuno drugi svijet. I ne možeš ga sad izbjeći. I ono odjedno više nema zelenih pašnjaka, vrutka, tihanih, ja odjednom počinjem biti vrlo razdražljiva, živčana osoba, ali nije to zbog mene, razumije, to je zbog nje ili zbog njega. Mi to pripisujemo da je to zbog ljudi koji su oko nas, koji su drugačiji od nas, a istina je da su granice našeg svijeta ugrožene. I mi se osjećamo nelagodno. jer ne možemo prihvatiti nekoga koji je drugačiji. Neko me pitao zašto je Isusov put ili put učenika trnovit, znate da im je to ne podnaslov negdje u novom Zajutu. kaže trnovit put is učenika. To je podnaslov, to nije u izvornom tekstu, Ali ne vez zašto bi bio trnovit? Pa zato što na trnovitom putu ne možeš zaspati. Zaspat možeš samo na uglađenoj stazi, ali kad je put trnovit onda ne možeš zaspati. I tako kad ti u životu leti neko tko je drugačiji od tebe, ko drugačije priča, drugačije izgleda, slavi neke druge dane od onih koje mi slavimo iritirate kako jede, živcirate kako kopa nos ili bilo šta, taj čovjek kada uleti u naš život, to je milost Božja za naš život. Jer preko tih ljudi mi možemo proviriti malo izvan granice svog svijeta i razumijeti da postoji svijet koji uopće nije sličan našem svijetu. I to je prava istina svijet, to je cijeli kosmos. Razumijete? Da je naša glava premala za cijeli kosmos. Ili naš grad. Ili naš krug prijatelja ovo je moj iskustvo, ja stvarno gdje god sam putovao u bilo koju zemlju, uvijek sam vidio da su ljudi misli da je njihov svijet sav svijet. To je meni nevjerojatno, to je fenomenologija čak i društvenih grupa. Recimo ako uzmete umjetnike i sad vidite deset umjetnika koji negdje pričaju, probajte stati pored njih. I oni pričaju jedan s drugim kao da su oni sav svijet. Kao da se sve vrti oko njih, kao da su oni sve što pričaju. Stani malo, niste umjetnici. Stani pored glazbenika ista priča. Ko da se sve vrti oko njih, ko da su oni centar svijeta, stani pored poslovnih ljudi, ista priča. Stani pored sportaša, idi u park, stani pored narkomana, ista priča. Oni pričaju kao da su oni u središtu pozornosti, kao da se sve vrti oko njih. A u istine da su sve to otuđene grupe koje žive u svom zatvorenom izmišljenom svijetu za koji misle da je sav svijet. I tako u duhovnosti postoje pojedinci u crkvi, grupice u crkvi ili cijele crkve koje misle da su središte te crkve ili duhovno središte grada, recimo. I onda kad kažeš kraljestvo nebesko u Hrvatskoj, onda ta grupa ljudi ili ta crkva misli to se odnosi na nas, ne na njih. Jeste svjesni da kad se pojavi taj simptom u vašem životu, kad mislite da je to tako, da je to simptom otuđenosti i izolaciji, on ti pokazuje da si počeo ozbiljno skretati. Crkva u cijelom svijetu. Postoje opasnosti, zadnji put sam govorio o duševnom zajedništu, ali sad nemam vremena govoriti o duševnom zajedništu, jer ljudi su skloni da pronađu isto mišljenike, da se druže, ali pustimo sad, recimo, ako se nas pet uglavnom stalno družimo zajedno, znate šta ne možete izbjeći? Recimo, nas pet smo više manje stalno skopa. Šta ne možemo izbjeći? Ne možemo izbjeći da će naše zajedništvo prije ili kasnije postati svijet za sebe. Če postati naš, naš svijet. To ne možeš izbjeći. To je tako. Zbog toga je izazov za nas da upoznajemo nove ljude. Da se družiš ti sa njim i ti sa njom i on sa tamo onim. To je crkva. Ovo ostalo su metastaze. Tako da su ljudi otuđeni tu, tamo, tamo, otuđeni su tamo, ništa nije povezano u jednu cijelinu i svi smo u mišljenju da živimo u nekom središtu, a mi smo stvari svi izletili iz tog središta. Šta nije to žalosno? Da pola ljudi ovdje nemaju pojma kako se zovu pola ljudi ovdje. Kao da nas ima 25 tisuća i pola ljudi ovdje, nema pojma kako se zove pola ljudi ovdje. Šta je to? Izolacija. Jer ja stalno zovem samo nju, samo njega, mi se stalno drušimo, mi nama Bog govori, jo, ma šta mama? kako vama Bog može govoriti? Pa je se ikad to pitao. Ako smo nas dvoje stalno skupa, a onaj treći nam smeta, kako nama Bog može govoriti? Ma, nama govori naša zabluda, naša prijevara. I onda ti dođe neko kao milost Božija i samo ti nešto saspe i ode u nema više mirnih dolina vrutka tiharnih, ludi smo na sto ali da sumiramo ok iskrenost je jako bitna Svako od vas i ja zajedno s vama svi imamo tendenciju da čitav svijet zatvorimo u svoj svijet i da ga prosuđujemo iz svog svijeta recimo ilija je završio u pećini jel tako i on kad je završio u pećini on je mislio da je sve propalo Znaš ono, mene neko rani, sad ćeš vidjet, sve će se raspasti. Kao da si ti središte. To je nevjerojatno. I on stoji u i on se žali Bogu, kaže, pobili su tamo ove, one, sad i moj život traže. Ostao sam samo ja. <laughs> A Boga gleda ono s milošću. Pa ima još sedam ljudi, nisi ti sam čoveč. Mi zaludimo, zablesavimo, razumijete, u tom svom svijetu. Onda recimo, Jona, kad mu je Bog rekao da ode u drugi i drugačiji svijet, on je zbriso u suprotnom smjeru. Koji svijet? Pa tamo u Asiriju, u Ninivu. Tamo, ma nema šanse. Na kraju ga je Bog na silu, na silu, sredio mu je sto nekih ludih okolnosti, doveo ga je taj svijet, znate što on radi u tom svijetu? Sjedio i čekuje da taj svijet propadne. Zašto? Pa zato što ne može postojati taj svijet kad je moj svijet sam svijet. Kako to? Znači, ja sad čekam tvoje uništenje. Ako se ti ne moliš kao ja, ja samo čekam da će te Bog opalit. I tako dvije godine, i slučajno ako dobiš otkaz, ja tu moja patologija odmah poveza, ha, ha, pa to je dobio otkaz, zato što se ne moli kao ja. A kad tebe pokupiš leper na cesti, onda đavo te napo. Sve Znate šta su ljudi radili kad Isus došao u sela gradove i tako dalje? Zamolili su ga da ostane s njima i da ne ide nigdje dalje. On kaže, ali ja moram ići dalje. Nisam ja poslan samo u tvoj svijet. Ja moram ići u sav svijet. Pusti sad sav svijet, dobro ti je ovdje, budi tu s nama. I onda čak su ga htjeli na, šta, na silu? Učinit kralje, me, na silu. <laughs> sad ćeš biti kralj, dođu vamo, ti ćeš biti kralj. Ljudi neću, Vamo bit ćeš i naš kralj. Jer kad se nama nešto dobro dogodi, prvo što mi imamo tendenciju da sve zatvorimo. I to je žalosno posebno kod lidera. Svaki lider mora biti onaj koji otvara stvari, a ne onaj koji zatvara stvari. Ok, svi imamo tu tendenciju, pa tako i židovi. Kad je Isus rekao, idite u sav svijet i navješite evanđelje, oni su išli, ali ne u čitav svijet, nego među židove u čitavom svijetu drugim riječima išli su među one ljude koji dijele istu tradiciju i kulturu kao i oni i mislili su pa to je čitav svijet a to je zatvor bez zidova da vam kažem naš svijet je zatvor bez zidova šta to znači to znači da mi nismo suočeni sa fizičkim preprekama možemo ići svugdje tako nam se čini izgleda nam je, nemamo fizičke prepreke Čini se da možemo i svugdje, biti sa svakim, pričati sa svakim. Međutim, postoje mentalne i emocionalne utvrde. Ovdje i ovdje. Zbog kojih mi nismo slobodni ići tamo, ići ondje i čim prelazimo granice svog svijeta, obuzima nas panika, dezorientirani smo, padamo u očaj i tako dalje. Zatvor bez zidova, govorit ću o tri utvrde, ok. Je sazdano tri utvrde, one su tu napisane tradicije predrasude i strahuju kratko ćemo proći kroz njih ali prije da vam kažem da bog ne živi u tvojim tradicijama ok bog ne živi u tvojim i mojim tradicijama bog ne robuje tvojim predrasudama to kako ti to vidiš to je uopće bogato to je tvoje to je tvoje mišljenje kao što je nebo iznad zemlje tako su kaže bog šta moje misli iznad tvojih misli, Ja uopće ne vidim tako kako ti vidiš. I prva stvar, kad ja pomislim, aha, ej, ja tako vidim, vidiš kako Bog vidi, odmah se sjetim, ali Bog uopće tako ne vidi. I onda počnem tražiti da vidim kako On vidi. Ok, i Bog ne prebiva u strahu. Mi ćemo se na ovo vratiti. Može se ovo začuditi, ali sve ovo tu o čemu pričam je trajalo deset godina. Slušajte sad ovo, od trenutka kad se duh svet izlio, dijela apostolska, prvo poglavlje, do dijela apostolskih desetog poglavlja. Šta se tamo desilo? Da li neko zna? Obraćenje prvog stranca. Obraćenje prvog stranca koji je iz sasvim neke druge kulture, druge tradicije koji ne jede kao što židovi jedu, ne priča kao što židovi priča, ne drži se običaja obreda koji se drže židovi, taj čovjek se obraća u desetom poglavlju dijela apostolka. Znate koliko je prošlo od izliča duha svetog do obraćenja prvog stranca. Deset godina. Deset godina. Deset godina su apostoli misli, wow, čovječe crkve cvjetaju, haleluja, čuda se događaju, pa mi osvajamo svijet. Hvala ti Isuse. Međutim, nešto se događa. Božja milost se počela priljevat preko granica njihovog svijeta, i počela je teći u neki drugi svijet i u tom trenutku se njihov svijet počeo rušiti. Znate šta znači izaći preko granica svog svijeta? To znači dopustiti da se tvoj svijet struši. A znate šta mi prvo radimo kad se naš, naš svijet počne rušiti? Spašavamo ga. Zovemo ljude da se mole za nas. Molite se, uzmite post. Molite se svi, tra... zazivajte zaštitu na moj život. Ma da Bog, da te Bog razbio. Mislim, tvoj svijet ja se čak molim da, te bog, da ti bog razbije taj svijet pa to je tvoje ropstvo čovječe bog ti čini uslugu znam da boli ali bog ti čini uslugu jer ćeš ostati zatucan i ograničen čitav svoj život na kraju ćeš shvatiti da si živio u iluziji to je bilo bolno uzburkalo duhove, dovelo do sazivanja prvog crkvenog sabora, razdijelilo Jeruzalemsku crku. Bože, zašto si to dopustio? To... Zato što ste evanđelje zatvorili u svoj svijet. I svaki put kad evanđelje zatvorimo u svoj svijet, sve se raspada. Zašto? Zato što je milost uvijek u preljevanju. Ona se preljeva preko granica našeg svijeta. Kaže ovako, u Kristu Isusu Bog i spastuje svijeta. On je toliko ljubio svijet. Grčka riječ, kosmos, ne moj svijet ili samo tvoj svijet. On ljubi svačiji svijet. On je toliko ljubio svačiji svijet da je za taj naš svijet dao svog jedinorođenog sina da ni jedan iz bilo kog svijeta koji vjeruje u njega ne propadne nego da ima šta? Život vječni. Ok. I sad idemo u dijela deset. Idemo razmišljati kao židovi. Može? Kaže ovako počinje. Neki stranac Kornelije priznavala spravog Boga. Stani kako Poganin može biti priznavala s pravog Boga. To ti je džavolski tekst, mani me. Pa nema šanse, to, to su laži. To je nemoguće. To je nemoguće. Onda ti neko kaže, ali tako piše, ali to je Biblija. A piše u Bibliji, oj, oj, kako može biti Poganin priznavala s pravog Boga, pa to je nevjerojatno. I onda ide dalje, kaže, bio je u molitvi. <laughs> Priznava... Pazite, ovo ne možete ni sanjati šta je ovo značilo židovima, stvarno. Jedan poganin nečisti priznavala spravog pravog Boga i molio se Bogu. Pa pogani se mole vragu, ne Bogu. Ali dobro, hajde, idemo dalje. I ukazao mu se anđeo. Pa je, kako se može Andžel ukazati poganin. To je nevjerojatno. Jeo je gljive lude, pušio trao, nešto je radio 100%, ali nemoguće da mu se Andže kazam. I rekao mi ovako, idi u Jopu, u grad Jopu, u ulicu koja se zove Prava. Na kraju te ulice ćeš naći kuću Šimuna, nekog Šimuna Kožara, u toj kući ćeš naći Šimuna Petra. I jedini način da provjeriš da li si lud ili nisi normalan je šta? Da ideš u tu ulicu, u Jopu, u ulicu koja se zove Prava i da na kraju te ulice stvarno postoji kuća nekog šimuna kožara u kojoj je neki Šimun petar. I on pošalje ljude i stvarno u jopi postoji ulica koja zove prava i na kraju te ulice kuća nekog šimuna kožara i u toj kući neki šimun petar. I sad će neko reći aha vidiš vraga. Ne, ne. Ja vidim Boga, a ne vraga. Ja vidim da Bog čini nešto novo što prelazi granice mog svijeta i čim prelazi granice mog svijeta, ja mislim da je vrag. A nije, nego je Bog. On radi nešto novo u nama, kroz nas, preko nas. Preko nas. Nešto što se nama ne sviđa. Naravno da je oslobođenje od utvrda proces, jer da vam kažem, kad bi nas Bog u jednom hipu oslobodio tradicija predrasuda i strahova, znači emocionalnih i mentalnih utvrda, mi bi doživjeli mentalni i emocionalni slom, a ne oslobođenje. Ona se oslobađa postepeno. On ima svoje vrijeme i svoj način. Evo, tu je recimo trebalo deset godina vremena da Bog počne probijat iz njihovog svijeta u ostatak svijeta. Pogledajmo rušenje prve utvrde tradicija. Da bi Petar poslušao Boga, on mora doživjeti oslobođenje od utvrde. Tradicije. Šta? Odlazi na krov i počne se moliti. Kaže da je od jedan put ogladnio i da je pao u trans. Ok. Otvorilo se nebo i nešto veliko kao platno spustilo se s neba i palo pred njega puno svakovrsnih nečistih životinja i gmazova. Tako su ortodoksni židovi u ono vrijeme mnogi danas doživljavali i doživljavaju nas koji smo stranci. Znate to? Dakle, dođeš kod njega pa mu kažeš, ej, ovom ortodoksnom, šalom, on se okrene, okrene leđa, jer ti si nečist, ti si poganil. Baš zanimljivo, super, uzbudljivo, osjećaš se prihvaćeno, voljeno, ljubljeno i tako dalje. Ok. Svi znate što je, Petar je pao ekstazu, palo je dole platno, puno svakovrsnih nečistih životinja, gmazava, ono, gdje smo mi u toj viziji? U platnu. Da li to razumijete? Mi smo u ovoj viziji u platnu. Mi smo ti gmazovi, nečisteži, to se odnosi na nas. Da vam kažem ovo, ovo je jako bitno. Tako nas njihova tradicija vidi. A Petar je odrasto toj tradiciji, tako nas vidi. Okay. I čuje jasan glas, ustani Petre, kolje jedi. Bog je iskoristio Petrovu fizičku glad, da bi mu otkrio svoju duhovnu glad za izgubljenim dušama. U stvari to se tu događa. I on kaže, nipošto gospodine, jer ja nikada, nikada, ta riječ nikada je tradicija, ja uvijek tako, ja nikad ne ovako, nikad, nikad, ja uvijek to tako, ovo ovako, ono onako, ja nikad ništa nisam jeo, pogano i nečisto, to je bunker, uvijek, nikada, nikada, uvijek, bunker sistem. A glas Bog mu kaže što je Bog proglasio čistim, ti više ne nazivaj nečistim. I to se ponovilo tri puta i posuda je bila odnešena u nebo, broj tri vam je broj cjelovitosti ili savršenstva u Bibliji. Tako Bog radi nešto što je savršeno, on provodi svoj plan otkupljenja. I sad Petru ništa nije jasno zbog utvrde, on je u šoku. Znate kakva vrsta utvrde su tradicije? To su utvrde uvriježenih mišljenja ili formiranih mišljenja koje smo naslijedili bilo od naših roditelja, bilo od ne znam, tradicije ili kulturu u kojoj smo odrasli. Svi smo odrasli u nekoj obitelji. I sve su te misli instalirane u nas. Neko kaže, ovo je moj stav. Idi iza i pogledaj odakle je to tvoj stav. Neko je to instalirao u tebe pa je to sada tvoj stav. Nije to samo tako. Nismo hodali i ono, puf, evo ga moj stav nema niko svoj stav ovdje on to tako vidi ok e sad mi znamo što znači tradicija je tako prenošenje s koljena na koljeno u stvari znači predaja imamo božju tradiciju ona nam je predaja kroz sveto pismo postoji ljudska tradicija nije sve loše u ljudskoj tradiciji ali moramo biti jako pažljivi da razlikujemo ono što je čista istina od onog što su ljudi rekli da je istina ok Recimo, Isus kaže, čuli ste da je rečeno starima i šta dalje kaže? A ja vam kažem. I kad Isus počeo dijeliti ono što su stari rekli od onog što stvarno pismo kaže, imao je jako ozbiljnih problema. Jer ruši tradicije. Ali oni su to tako rekli. Moj dida je tako reka i nona i sako nešto. I to, to jako ljudi teško od toga odustaju a bog ne živi u tradiciji istina je obrnuta od našeg uma znate da bog ne živi u našoj istini bog je istina odakle je došla posuda petru to platno od dole ili od gore odakle je palo ok to je prva stvar Druga stvar, kako je moguće da od gore padne nešto što je nečisto, pogano, sablasno, prljavo, rđavo, fuj, smrdljivo? Ja mislim da samo svaki dobar dar, svaki savršen dar, kaže sve to pismo, dolazi od ozgo. A sve ovo tu o čemu on priča dolazi od ozdo. Pa kako onda sve ovo sad dolazi od jednom od ozgo? Kako može nečisto doći od ozgo? Pa ne može, ali ipak je došlo. Nije došlo. Znate što je došlo. Došlo je nešto što je nečisto u tvojoj glavi. I u skladu s tvojom tradicijom, ali samo po sebi, uopće nije nečisto. Tebi je nečisto. Tvom svijetu je nečisto. Ali njemu nije nečisto. Kužite, i sad je Petar tu suočen s nečim što prelazi granice njegovih uvjerenja. I kad god nešto prelazi granice naših uvjerenja, za nas je to nečisto. Ono što je Petru bilo, hvala Bogu, Bogu nije bilo nečisto. Gdje je Petar stavio točku, Bog je stavio zarez, da nije mi bi bili mrtvi u svojim grijesima. I sad, volio bi samo evo da završim s tom borbom u Petru, koja uopće nije racionalna, nema nikakvog smisla. Pazite što on kaže, ni pošto gospodine, jer ja nikad do sad nisam imao ništa nečisto. Petar prepozne da je platno došlo od Boga, jer on kaže ni pošto gospodine. Ok, jer ja nikad nisam jeo Znači, on zna da je glas gospodinov, on to zna. Druga stvar, on zna da ga Bog nikad ne bi kušao na zlo, jer Bog nikad nikog ne kuša na zlo. Zašto Petar ulazi u raspravu sa gospodinom? Jer ako tebi sad Bog kaže, uzmi to i jedi, ti kažeš gospodine, ako ti kažeš, ok. On kaže, nema šanse da to jedam, jer ja nikada nisam ja nešto nečisto. A Bog me ne kuša na nečisto, pa zašto se onda petar raspravlja s Bogom? Reći vam zašto. Zbog utvrda koje su u nama. Utvrde koje su u nama uvijek ulaze u polemiku s Bogom. Utvrde koje su u nama uvijek se svađaju sa Bogom. I sve dok ih ne uklonimo, mi ćemo se svađati sa Bogom i sa ljudima oko nas. Zašto se svađamo s Bogom? Vrlo jednostavno. Još niste to otkrili. Zašto se mi svađamo s Bogom? Zato što želimo Boga uvući u svoj svijet. To <laughs> je vrlo jednostavno. A on kaže, ali kako ti ne razumiješ? Da ja tebe želim izvući iz tvog svijeta, a ne da ti mene vlačiš u svoj svijet, u svoje planove, u svoje želje, u svoje, svoja ludila. Ja sam došao da ti dam slobodu, a ne da ti mene vlačiš u svoj svijet. I sad kaže da on zbunjen promišljao, komplicirano u njegovoj glavi, ne zna što bi rekao, šta bi to viđenje moglo značiti, ali Bog nastavlja odmah dalje jer da ga je pusti, on bi zaključio da je ta vizija bila od džavla, sto posto. Dakle, nije stigo ni razmišljati, već su dole kucala trojica nekih ljudi i oni sad kucaju dole i traže Petra, to su ti koje Kornelije poslao i Bog mu kaže ovako, siđi, dole trebaju te trojica ljudi, idi s njima, ništa ne promišljaj, samo idi. Zašto mu je to rekao? Zato što ako bi počeo promišljati, na kraju ne bi otišao. I to su prejake utvrde u njemu, razumijete? Idi, vjeruj mi, to će biti hod na slijepo. Znači, zažmuri i idi s njima. Vjeruj mi. Ne, ne mogu ti objasniti, sad imaš utvrde. Idi. Ok. Petar otvara vrata, imate prag, oni stoje s jedne strane praga, Petar stoji s druge strane praga. S ove strane praga je nešto što je po njemu sveto i čisto, s one strane praga stoji nešto što je pogano i nečisto. I oni sad kažu, on kaže, šta ste došli? Pa kaže, čovjek pravedan i bogobojazan, Kornelije, to je već Petru bila hereza, razumijete? Što je priča? Alajde, ok. Dobio je zapred od Anđela da te pozove k sebi i da čuje o tebe šta mu imaš za reći. Čovječe, šta mu imam za reći? Ja nemam pojma šta se događa. Ovo je ludilo, ja tu, razumijete, to sukob svijeta, to ljudi potpuno izgubljeni. Ali Petar riskira. I to je Petra uvijek izdvajalo od ostalih apostola. On je uvijek riskirao. Šta on ovdje riskira? Riskira ljubav. Ljubav. Između svojih čvrstih tradicija i uvjerenja i ljubavi, on kaže izabraću ljubav. Šta bi ti prije izabrao? Ljubav ili svoju teologiju? Mi se držimo više doktrine nego ljubavi. Je li tako? To je nevjerojatno. Oni zabire ljubav. A kako je, to, kako je riskirao to? Znate što je napravio? Kaže da ih je pozvao unutra i da ih je ljubazno ugostio. Pustio je da nešto pogano i nečesto pređe prag i uđe u njegov život. Wow, kako dobro. I kaže dopustio sad on tu oni razgovaraju. Idemo dalje, petar izlazi van, ide s njima, dolazi na prag Kornelijeve kuće, sad petar prelazi njegov prag i ulazi u njegov svijet opet ono, ljubite jedan drugoga, jedan drugoga u grčkom drugačijeg. Petar ulazi među drugačije, voli, Kornelije pada na koljena, Petar mu kaže, ustani, ja sam samo čovjek i kako je ušao u kuću, vidio je kupljene ljude. Neka masa ljudi stoji. Prve riječi, otvori usta, Petar otvori usta i prve riječi koje je rekao, su bile koje? Vi dobro znate da židovu nije dopušteno ući u kuću nežidova ta riječ dopušteno ima pravni termin. To nije po zakonu je zabranjeno da ja ovdje uopće budem. Bože, šta uopće radim ovdje? Ali je mene Bog naučio da nikog ne proglašavam nečistim. Šta to znači? Bog me naučio da nikom ne sudim. Adi iskreno. Tko si ti ili tko sam ja? Da nekog proglasiš čistim ili nečistim. Ste ikad o tome razmišljali? Kaže, čovjek gleda očima, a Bog gleda ono što je srce. A znate šta kaže izvorni tekst ovdje? Grčki je jako zanimljiv ovdje, na ovom mjestu. Kaže, čovjek ne vidi ono što vidi. Tako kaže izvorni tekst. To što ti vidiš, ti uopće ne vidiš. Samo Bog vidi šta je unutra. I ko sam ja da ja kažem da je nešto nečisto ili čisto i tako dalje. I Kornelije mu ispričao sve, Petar je rekao, a sad mi je jasno, a njemu u stvari ništa nije jasno, idemo na drugu utvrdu, predrasude. Vidite, tradicija nas zatvara u predrasude. To su ti mi i vi, i oni tamo. Dijeljenje, ok? Hvala ti Bože što nismo kao ovi ovdje. Ili kao oni tamo. Ja sam član Hosane, a ti? A ne, ne, ja idem u neku drugu sektu, bravo, tako treba. Jeste znali da nigdje u Bibliji nije izričito zabranjeno židovima da uđu u kuću nežidova? To je bila tradicija. Ko je njega zatvorila za nešto što Bog želi činiti? Jer je neko od starih rekao, tako se držalo, to je tako. Kakva vrsta utvrde su predrasude? Vrlo snažna, emocionalna utvrda. Otpor i netrpeljivost prema svemu što se ne uklapa u moj način razmišljanja i vjerovanja. Ok, recimo, dam primjer. Isus je sjeo i družio se s grešnicima. On je jeo i pio sa ljudima koji su jeli i pili i ljudi su ga nazvali izjelicom i pijanicom. Ne zato što je sjedio s njima, nego zato što je jeo i pio s njima. I to ne možeš raditi. Ako si svet čovjek, onda ne možeš to raditi. Tako, on je rekao, pa to su bolesni ljudi, bolesnima treba lječnik, zdravima lječnik, vama, vama koji ste pravedni, vama je uopće nisam potreban. Ja sam potreban ovim ljudima tu. E sad šta je predrasuda u stvari? To je kutija u kojoj sam ja sudac. Ok, ja sam sudac u toj kuti. Ti si ovakav, ti si ovakva. Nemojte ti misli da si tako dobro, naš, Nisi ti ta... Ja sam tu, ja, ja i oblačim tu. Čisti i nečisti. Kao kod doktor ima to, a, i onda imate čisto i onda piše nečisto to mi je nekako. Jedno od tih kutija je recimo je nacionalizam. Samo ću vam to objasniti, ovo je puno kraće sada. To je isto dobroj mjeri nasljeđe. Na primjer, zamislite da sad vidite jednog čovjeka tako dobrog, a vi imate utvrdu nacionalizma. A čovjek baš dobar. Mislim, dobar čovjek, to je podnavljeno. Ali ono, služi, ide, pomaže ljudima, podiže ljudi i svi ljudi kažu, wow, ej, ovaj čovjek stvarno, mislim, tako je drag, tako je topal, tako je, ono pristupačan, tako je nježan, ono baš je pun ljubavi. I tako ti gledaš tog čovjeka i od ti neko kaže, na primjer, ali taj čovjek ti je Srbin, ili taj čovjek ti je Hrvat, ili taj čovjek ti je, ne znam, neki Azijat. U tebi se aktivira predrasuda, Imaš otpor prema tom čovjeku. Dok nisi znao da je on ovo, on, to je utvrda nacionalizma. Samo hoću prikazati kako to funkcionira u našoj psihiji. i To je nevjerojatno, to je utvrda. Recimo, ljudi kad čitaju priču o Samarijancu, vjerujte mi da većina ljudi uopće ne razumije da je zbog te priče Isus mogao ostati bez glave. To je tako skandalozna priča. Da mi, mi kad čitamo, mislimo, wow, ovo je obišao, ono je obišao. To je skandal. Skandal. Koji je najveća zapovjed? Ljubi gospodina Boga svog, ljubi bližnjeg svog kao samog sebe. Pa koji je onda pravedan? I Isus uzima, ilustrira prvu zapovjed, najveću zapovjed, tako što usred priče stavlja stranca koje su židovi mrzili iz dna duše, a to su samarijanci. To je kao sad, sad odete u Palestinu, u Ramalu, i lijepo dođete u Ramalu i kažete, pričaš vam jednu priču sad na. Jedan čovjek je zapao među razbojnike, izderali ga, ovo ono, svi palestinci misle da su ti razbojnici židovi, ko će drugi biti, tako. I prođe neki ovaj, prođe neki imam, prođe neki hođa, prođe ovaj onaj, i prođe neki židov. Šta mislite, kako bi ljudi u Ramali reagirali? A, židov je prošao. Čovječe, tu bi se vitlalo po zraku, tu bi se kamenje dizalo isto odi među ortodoksne židove. Pa kaže, pa prošao rabim, pa prošao ovaj i došao je ovaj palestinac tamo. Molim, ko je došao? Pa došao on i iskazao mu. To je skandalozna priča bila. Mene je to super, ono kako je isto stvarno. Jer istina uvijek licemirima zvuči skandalozno, uvijek. Imamo mi te duhovne utvrde, razumijete? Dobar je, ali je baptista, znaš. Oni ti ne vjeruju u krštenje duhom, on, neki od njih ne koriste darove i gleji. I sad, kako je dobar? Bio je dobar dok mi ti nisi rekao da iz baptičke crkve. Dotle mi je bio dobar. Sad odjednom, od kada sam čuo, aktivira se predar su da imam otpor prema njemu. To su te gluposti gdje ljudi truju jedni druge. On je pentekostalac, on je ovo, on je ovako, onako. Ne znam, u Americi, vi znate da Americi je zabranjeno pit alkohol u crkvama uglavnom. Oni se čude, naprosto se čudom ne mogu načuditi kako ljudi ovdje mogu pit. A mi se čudom ne možemo načuditi šta njima nije jasno. Isto, to ti je jedno s drugim povezano. I sad mi koji imamo te tradicije, a sad možete zamisliti ovo, živiti u tradiciji tisućama godina. Kad nekom kažeš on nije židov, njemu je to bilo, ja, ja, mislim, ja bi sam mogao 55 sati pričati o tome, ali to je, ok, da mi završimo to. Kako je Bog srušio tu predrasudu? apostola Petra. Pa samo na jedan način, naš Šaka ravno di, među oči. Nema druge. Spustio se duh sveti na pogane. I bili su kršteni duhom. Kaže, kad su to vidjeli apostoli, ovi koji su bili sa Petrom, snebivali su se. Ja sam već bio demonstrirao jedan po tu riječ, jer to je vrlo snažna riječ, koji možeš jedino demonstrirati, probajte kad dođete kući, imate ne znam, svoju ženu ili muža, nek on stane na jedno mjesto, vi se zaletite i gurnite ga svojom snagom. Slušajte me sad, ta riječ se tu koristi, egzistemi, znači biti izbačen sa svog mjesta. Znači ti misliš da je to tako, odjednom se nešto desi i ti vidiš da to uopće nije tako. I ti si u šoku, ti ne to vjerovati. Šta on nije mogao vjerovati? O čemu se to radi? Da se duh sveti izlio na nešto što nije bilo obrezano i što nije bilo kršteno. Molim, šta? To je od džavla. Sto posto. Jer ti imaš i u okultnim praksama isto da se spusti neki duh pa ljudi pričaju jezicima. E, je, polako s osudama. Nemoj duha svetog nazivati džavlom. Samo zato zbog svojih tradicija svojih predrasuda i svojih uvjerenja duh sveti će se iznit na ono na što on hoće ne na ono što ti želiš ili ne želiš jadan bi bio taj bog kad bi ovisio o nama a jadan bi bio i svijet zajedno sa bogom ok i treća utvrda to je strah tradicija predrasude i sve nas to zatvara u strah Kakva vrsta utvrda je strah, strah je utvrda snažnih reakcija. Strah je uvijek u reakcijama. Znači ja imam formirano mišljenje, to je tako. Predrasude, to je tako, ako nije tako ja imam otpor. I treća utvrda je zato što imam otpor ja ću se ili zatvoriti za to ili ću pobjeći od toga ili ako moram tu stajat ću osuđivati to. Ono što sam rekao, naprimjer to nije duh sveti. Kako te nije strah? Pa ti znaš da je to hula na duha sveta. Kad su rekli da, da Isus ima Belzebula, da je Isus rekao da će se svaka hula čovjeku oprostiti osim hula na duha sveta. Kako te nije strah? Ok, ajmo preispitati, al da sudimo po našem defaultu po našim uvjerenjima, tradicijama, predrasudama i strahovima i da kažemo da, da je nešto što je Duh sveti napravio nečisti duh, ja imam strah a vi otvorite Facebook ili bilo šta, ne da ljudi nemaju strah. Nego većina njih su jahve nad jahvama. Sude se u 16. Ovo je od Boga, ovo nije od Boga, ovo je duh antikrista. Čovječe, ti ne možeš to vjerovati kad ti to čitaš. Ljudi, bojte se Boga. ono. I kako je Petar pobijedio strah? Pa jednostavno je priznao Božje djelo. Šta da ja radim? Ja sam došao tu, nisam ja to htio. Bog me tu doveo. Je tako? Ja vidim da je Bog tu nešto... Izlio se duh sveti, šta sam ja tu mogu? Jesam ga ja dao? Je mogu ja sad krstiti duhom svetim nekog? Ja nisam onaj koji krsti duhom svetim, Isus krsti duhom svetim. I sad ljudi na kraju, kad je to sve tako, izvolite, idite, krstite ih u vodi. Jer kako ja mogu uskratiti vodu onome kome Bog nije uskratio duha? I oni su išli i krstili su. I sad sve bajno sjane, jel tako? Naša kršćanska priča. Wow, haleluja! Petar se vraća u Jeruzalem, evo ti ga. Hopa! Zašto si ušao u kuću nežidova i jeo s njima? A šta sam mogo? Miš da sam ja to htio. Pa ja nikad ne bi ušao u kuću nežidova. Nego me Bog jednostavno izvuko je van i rekao mi da idem tamo. Pitao bi se ja da li je to Bog. To je mogo kamen doletit nekome. U Isusovom imenu kamen koji ti razbi glavu u Isusovom imenu. Slavu Bogu. Ubijemo ga i mislimo kako smo dobro poslužili Bogu danas. Baš, stvarno je bila služba i bila super. Troje mrtvih, naš, ostali su preživjeli. Hvala Bogu. S ovim želim polako doći do kraja. Da je Petar pred braćom u Jeruzalemu govorio o obraćenju pogana, koji su prihvatili židovsku kulturu i običaje, ne bi bilo nikakvih problema. Jer su ljudi i prije konvertirali na judaizam, pa ajde da ih se i krste, ali drže naše običaje. Ali govoriti pred ljudima o obraćenju pogana, ne, o obraćenju stranca, gdje ti prihvaćaš njegovu kulturu i njegove običaje. O, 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 pa čekaj, šta ti hoćeš reći? Da će on da on neće jesti ono što mi jedemo, pa da, osim u krvi i udavljenog. I on neće držati sve ove običaje koje, koje mi imamo u našoj kulturi sve to, da samo se, će se čuvati bluda, udavljenog krvi i bluda i on će ostati u toj svojoj kulturi i slavit će Boga na svom jeziku. Ma nema šanse. Ma nema šanse. Pa će to je nemoguće, to je to, to ljudima nemoguće. Šta se dalje događalo? Možda ste primijetili, možda niste imat apostola Petra, ja sad neću ovo iznositi kao činjenicu, ali to je studij koji se radi na temelju dijela apostolskih, postoje mnoge povijesne knjige. Jeste vi primijetili da je od tog trenutka Petra nekako više kao da nema uopće? Čitajte dijela apostolskog. A glavnu ulogu je preuzeo Isusov brat Jakov, kojeg su zvali Jakov pravedni. Nema pere. Pero izgubi autoritet potpuno skoro. Koji petar više? Čovječe, ti si dao svjedočanstvo koje grebe, pre jako grebe, malo po malo, aj ti, i ti više ono uopće, to on piše tu nešto, a ti više njega ne vidiš. Nema njega u džiru. A taj tim Jakova, njegovi ljudi, su jako velike probleme pravili apostolu Pavlu. Jeste znali to? Znate kad čitate u Galačinima pa kaže došli su oni od Jakova. Pa upadaju u pogan. Zašto su dolazili? Zato što su dolazili u poganska crkva koje su nicale kao gljive poslije kiše, jer je stvarno bilo Pavle je propovjedo svima, a oni su mislili, ej, pa mi moramo sačuvati istinu. I onda su iz Jeruzalema išli po tim crkvama i goli ljudima, ne, ne, ne možete se tamo samo tako spasiti, morate se obrezati, držati moj sjev zakon, to je istina, sve drugo je laž. Tako su šta u stvari napravili? Nastojali su taj poganski svijet koji se obratio zatvoriti u svoj svijet. I mislite vi da mi danas ne radimo istu stvar ljudima u ovom svijetu. Mi nastojimo ovaj svijet zatvoriti u naš jadan, mali, religiozni svijet i zato ljudi koji su drugačiji ne stanu ovdje jer su naša srca mala kaže korinčani kaže pale raširite svoja srca da stane u vas čovječe mala su vam srca ta ista borba danas razdire crkvu ja vjerujem da se mi trebamo osloboditi ovih utvrda dopustiti da nas bog povede u posljednjim vremenima zašto zato da ne bi revnujući za Boga postali Božji neprijatelji baš kao i židovi na početku. Jer oni nisu bili Božji neprijatelji, oni su bili Božji prijatelji. Oni su Božji narod. Oni su njegova izabrana zaručnica bili. I sad su odjednom njegovi neprijatelji. Mislim da mi ne možemo postati njegovi neprijatelji. Pa već sad se vidi. Kad smo pozvali recimo Dražena Radigovića tu. Koja se to bura digla. Zašto? Zato što na njegovoj sekti piše da je katolik. A na našoj sekti piše da smo protestanti. A čovjek na novo rođen jednako kao ja. Konta stvari jednako kao ja, još bolje ih razumijem možda. Ali on je katolik to je to. Razdirete to. Pa nek te razdire, gled. I ne samo to. Nego se Bog spusti još ga krsti u duhov svetim. I ne samo njega, nego mnoge imaš problem s tim a šta da ti ja radim i ne samo da imaš problem s tim nego si ustao protiv toga ne, ne protiv katoličke institucije jer ne gore o tome ustao si protiv čovjeka koga je bog zakačio duhom svetim stavio si osudu na tog čovjeka prozvao si ga ne znam vraćarom ja sam, ja sam te mailove dobio on je vraćar on je vraćar super znači da ima vraćarskog duha super Duše sveti oprosti ovim ljudima, jer oni ne znaju šta čine, premda misle da znaju, ali ne znaju. Jadna ti je ta istina koju Đurić mora čuvati, znate. Uu, jadna bi to bila istina. Ok. Onda me neko pitao nedavno. Sad mi još samo reci da ćeš ti ići kod njih. Pa pozvali su me, šta da radim? Da, idi i ne promišljaj, idi i ne promišljaj. Jer ako budeš promišljan, na kraju neće ne tići. Ali to je to. To je to. Ali da vam kažem, bilo gdje da te neko zove, da te sad zovu, u noćni klub. Ej, dođi, podijeli evanđelje s ljudima. A ne, znaš, mi iz naše crkve ne idemo tamo gdje je pogano i nečisto. Ne, nego ćeš uzeti dva brata sa sobom ili svoju ženu ili bilo koga, ićeš tamo, staćeš i propojaćeš evanđelje svakome na ovoj zemlji. To je naša misija. Inače smo crkva bez slike i tona. S ovim ću završiti pred nama je velika žetva prije nego isus dođe ok a ja bih želio da ovo svi čujete u toj velikoj žetvi u tom probuđenju kako mi to zovemo probuđenju ok ovako uh, u tom probuđenju će se naći jako puno ljudi koji će za našu vjeru bit upitni još jedanput ću pa. kad se desi probuđenje u tom probuđenju će se naći ljudi koji će nama biti jako upitni. Baš kao i židovima na početku. Št, kako to ono? Ljudi će se obraćati Isusu iz nekih svojih običaja, iz nekih svojih kultura, iz nekih svojih navika. Oni će reći, Isuse, ja te priznajem za mog spasitelja. Bog će im dati istog duha kojeg je dao nama, jer Bog ne živi u našoj tradiciji, ne robuje našim predrasudima, predrasudama i ne prebiva u strahu, nego gleda u srce. Vi sjećate se kad je bio to Kaleb kod nas. Onda kad smo ja i žena otišli u Ameriku, onda sve crkve su nalik našoj crkvi. Više manje, ono, služba, slavljenje, pasta, dok nismo došli kod Kaleba u crkvu. I onda smo ostali u šoku. Nikad u luđoj crkvi nisam bio. U smislu ono. To je, ali oni su zahvaćali isključivo ljude koji idu na rave partije i tako. Tamo je na kraju njih bilo probuđenje, ja mislim, negdje preko dvije po se njih obratilo. Mi kad smo ušli u tu crkvu, ljudi, to je nemoguće. Znači, ljudi su ispirsani, to su tek došli u crkvu, sve, ono, puni. Jan, ono, ljudi slavi, muzika, ono, niko ovako. Cijela crkva, masa. Mi smo ostali, pastor dolazi vani, ko je ovdje prvi put, nas dvoje, ono, mi tu, naš, ono, nečisti, pogani došli. Niti ono da nas neko ne ubije, jer smo jedini izgledali normalno po meni tamo, ok? To je opet sad ono, po meni smo mi jedni bili normalni. Mi digli ruke, on neke čokolade iz košare, gađe nas ovo, mi gledamo ono, Bože, neka ova služba što prije završi. Idemo mi u našu normalnu crkvu, našu A da kažem, i sad znate šta je najgore? Što bi većina nas došla tamo i... A, znaš, moraš to skinuti, ne možeš... Ne možeš tako sad slaviti i ne, kako ovako, znaš, to... Ne ovako, ovako možeš. Ne. Šta nije najbolje? Pa pusti ljude na miru, nek slave Boga. I ti vidiš tu curu ili dečka koji radi to i suze mu cure. Znači da njega Bog dotiče u tome. Možda kad bi digao ruke, možda ga ništa ne bi dotaklo. Možda ga je baš Bog dotaknuo. Gle, ovaj radi nešto što niko drugi ne... E, baš njega ćemo dotaknuti. To je trebalo meni i njoj da vidimo. I onda smo već drugi put išli u druge crkve koje su potpuno normalne. Gdje svi normalno slave, svi isto pričaju, sve isto vide i to ti je to. Nema onog platna, nema nečestih životinja, nema ništa ono. A, ok. Znači, naš izbor je ili prihvatit nešto što Bog radi, a mi ne razumijemo, ili postati progonitelj toga što Bog radi. Uh, već sam koliko puta rekao, evo s ovim ću završiti. Tri, dva. Ok, barem najmanje tri mora biti. U ime oca, sina i Duka svetoga. U svakom od nas je duh sveti. Amen. Nadam se. To je duh uskrslo Krista. Jel nije? Po duhu je uskrslo. Ok. Gdje nas duh sveti vodi? E, sto, s tim stvarno završavamo. Gdje nas vodi? Prvo nas vodi u zajedništvo. Prvo. Zašto? Zato što kaže neka ljubav Boga Oca, drugo Korinčina ima 13. Ljubav Boga Oca, milosrđe gospodina Isusa Krista i zajedništvo Duha Svetog budu sa svima vama. Znači vidimo da je zajedništvo dimenzija Duha Svetog gdje nas on kuplju zajedništvo. Ali gdje nas on vodi kad izađemo odavlje? Evo gdje nas vodi. Duh uskrslo Krista nas vodi. Tamo gdje je sve mrtvo, E da, i ja sam plako tako, a šta ću ti ja? Još jedan put, to moram ponoviti. Di nas Dug Sveti vodi? Tamo gdje je sve mrtvo, tamo gdje je sve nepopravljivo, tamo gdje je sve nečisto, tamo gdje je sve smrdljivo, tamo gdje nikad niko drugi od ljudi ne bi ušao osim koji je ispunjen duhom uskrslo Krista, zašto nas Dug Sveti tamo vodi? Zato što želi dotaknuti ljude dodirom otkupljenja. Ko će ići ako mi nećemo ići? Ko će se ispružiti ako se mi nećemo ispružiti? Pa sad vi vidite kuda ćemo ići. Vi ste sol svijeta. Vi ste svjetlo svijeta. Ali, ako sol obljutavi, više nije ni zašto. Nego da dakle se baci van i da ljudi pogaze. Primjećate da je svijet na neki način u dobroj mjeri pogazio crkvu. Niko više. Prije si imao od jedan do deset di crkva na kojem ti je mjesto, ono na drugom, na trećem, danas od jedan do dvadeset nema i na nijednom mjestu. Zašto? Pa zato što su oni pogani i nečici, zato što je solo obljutavila zato. I zato što se svjetlo gasi, umjesto da se pali rasplansava. Nek nam Bog pomogne Oče nebeski, haleluja, Dođi kraljevstvo tvoje. Budi volja tvoja. Bože donesi pravo razumijevanje, ja te molim prosvjetli nam razum da upoznamo tvoju poruku duhom, a ne slovom. Nadahni nas ljubavlju, hoće u Novom Zavjetu, ja želim biti Samarijanac. Ja ne želim biti ni levit niti svećenik. Želim biti samarijanac. Želim biti onaj koji će stati sa žalice i preuzet brigu za ranjene, slomljene, okrljaštene, opljačkane ljude. Bože, ti jedini možeš učiniti da ova crkva bude svjetionik. Jedino ti to možeš učiniti. Ne ova crkva, naša lokalna, nego sve crkve. Sve crkve. Svi, svi koji su na novo rođeni, svi koji su ispunjeni tobom da se negdje svi zajedno nađemo u Tvojoj milosti. Neka Tvoje zajedništvo duše sveti prevlada među nama. Ne bojimo se mi, oče, nečistoća. Mi želimo biti slobodni od utvrda, od tradicija, od predarstva. Mi se Tebe bojimo. Ne bojimo se mi nečistoća. Tebe se mi bojimo, gospodine. Pred Tvojim lice mi padamo na koljena. Haleluja. Hvala ti što ti ljubiš ovaj svijet, što si ga ljubio. Ljubio si ga i onda dok smo mi bili u svijetu. Jer da ga nisi ljubio, mi ne bi danas bili ovdje. Hvala ti što si bio vjeran i poslao nekoga, dotaknuo naše srce, tako pošalji i nas. Idite pa i vi činite tako, to je poruka tvoja ođe. Smiluj nam se, gospodine, da ne budemo popravljači tuđih života, da ne stavljamo ljude u svoje kalupe, u svoja odjela. Jer tako ljudi postaju karikature. Da nam tu vjeru da prihvatimo ljude u njihovoj kulturi. Sa njihovim načinom razmišljanja. I da dopustimo da ti sam od njih napraviš remek dijelo. Hvala ti, oče. Donesi slobodu. Daj, pusti sada ton, intonaciju slobode ovog jutra među nas. Pusti tu intonaciju slobode. Daj da nam, da nam bude ugodan zvuk u našim ušima. Tvoja sloboda, oče, gdje. Svako može biti pred tobom ono tko je i kakvim si ga ti stvorio. Molim te za, posebno za sve one ljude koji su zatvoreni u svom bunkeru i koji misle da čuvaju neku istinu ili nešto. Molim te da za milost tvoju. Kao što kaže tvoja riječ, kao rosa kao kišica i kao pljusak neka se tvoja milost provali na te ljude donesi slobodu gospodine donesi slobodu za kojom crkva tvoja vapi donesi slobodu za kojom ovaj svijet vapi da vidi slavu tvoje djece donesi nam takvu slobodu oči donesi nam taj urlik duha svetoga da iz nas provali nešto što ni sami nismo znali da u nama postoji nešto što si ti sakrio u našem smeću Bože mi podižemo, uzvisujemo tvoje ime, sveto. Otac, sini Duh Sveti, blagosiljamo te. Blagosiljamo tvoju pobjedu, blagosiljamo Gospode to što si ti nad svakom našom slabosti. Blagosiljamo to što si ti odlučio da nam dadneš kraljevstvo. I ne želimo ga zatvarati, Oče. Blagosiljamo tvoje ime jer si nas oslobodio, otkupio, dao si nam vlast da hodamo, Oče u vlasti i autoritetu u ovom svijetu, blagosiljamo tvoje sveto ime. Blagosiljamo Tvoje sveto ime. Blagosiljamo Tvoje sveto ime. Haleluja Oče. Molimo za tvoju radost, Oče. Molimo za Tvoju radost, molimo za Tvoju ljubav, molimo da, da, da duh ovoga grada nikada ne pređe prag i ne uđe u ovu crkvu, ali da ljudi ovog grada pređu prag i da im damo mjesta i prostora. Mi želimo ići u ovaj svijet, u gradove, u sela i navješćivati da si ti gospodin, da si ti gospodar, ti si gospodar svakoj grupi, svakoj društvenoj grupi, bez obzira koliko je otuđena, ti si gospodar. Gospodine, blagosiljamo, blagosiljamo sve institucije u ovom gradu, blagosiljamo sve ljude, sve bračne parove u ovom gradu, svakog starca, staricu, svako dijete blagosiljamo oče u ovom gradu. Molimo za probuđenje u ovom gradu, za probuđenje u našoj župani, molimo za probuđenje u Hrvatskoj i u ovom, gospode, u ovoj regiji. Molimo te da osujetiš ova zveckanja orožijem, naših predsjednika, naših ministara, da se ne hvale s kupovinom oružja. Gospod, daj da tvoja crkva uđe u probuđenje. Daj da tvoja crkva ovaj put digne svoj glas. Ne daj, Gospod, da opet uđemo u novu, novu seriju stradavanja, ubijanja, klanja. Oče, sačuvaj ove narode. Oče, sačuvaj ove narode. Mi molimo za tvoju milost, gospodine. Mi molimo da se svaki lider, svaki pastor, svaki voditelj, molitvene čelije, bilo čega, gospoda, da doživi probuđenje duha svetoga. Molim te za tu slobodu, oče. Molim te da crkva počne disati. Molim te da se vatrni jezici rasplamsaju u našim životima, oče. Da vidimo ne ljude, nego baklje u crkvi. Da vidimo baklje koje gore za tebe, koje gore za tvoje kraljestvo. U svetom imenu Isus molimo. Oćemo ustati svi zajedno. Moliti, slaviti. Slavi ga. Dušo, sva. Ovo, ovo, okreni se. A, okej. Okay.